Zapošljavanje djece poginulih boraca jedan je od najvažnijih prioriteta Prijedorske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, izjavila je predsjednica ove organizacije Zdravka Karlica i pozvala poslodavce da u što većem broju omoguće odrađivanje pripravničkog staža djeci poginulih boraca sa višom i visokom stručnom spremom. Objavljen je javni poziv, a u protekle tri godine 34 djece poginulih boraca dobilo je po 8.000 maraka za samozapošljavanje. Karlica ističe da na Prijedorskom birovu na posao čeka 15 djece poginulih boraca sa visokom stručnom spremom i 178 ostalih profila zanimanja. Međutim, ima i dobrih primjera. Ja sam imala tu sreću, znači, prilikom samog završetka mog školovanja da počnem odmah raditi kao pripravnik. Nisam se dugo nalazila na Zavodu za zapošljavanje. Zahvalna sam veoma vladi što su ostvarili taj projekat, prije svega svoje organizacije što su me primili kao pripravnika. I ja također želim da apelujem da ostale firme apliciraju za ovaj projekat. Već je izišao javni poziv, znači da se mogu prijaviti i poslodavci, ima za samozapošljavanje i djece poginulih boraca, demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i tako. I posebno na ovaj projekat gdje djeca odrađuju pripravnički staž. Prošle godine je znači, izišao isto taj javni poziv i evo, u samom gradu Prijedoru je 7 djece na taj način odrađuje pripravnički staž. Znači imaju 500 maraka primanja i plaćene obaveze.